Ekološki uzgoj lješnjaka obitelji Sedlaček proteže se na 10 hektara zemlje, a uzgoju su već gotovo 8 godina. Ovogodišnji urod bio je 3 tone lješnjaka u ljusci po hektaru, a nasade šire, pa su tako samo ove jeseni posadili ukupno 3,5 hektara novog nasada. Svih 10 hektara je ekološki uzgoj, tako je, strogo pazimo i primjenjujemo isključivo i gnojiva i sredstva za zaštitu koja su dozvoljena, koja su na listi dozvoljenih sredstava u ekološkoj proizvodnji. Zbog kvalitete vjerni su organskim gnojevima za ekološku proizvodnju grena, tvrtke Bioinput. Pa grenu koristimo gotovo svake godine, posljednjih 4 godine svake godine koristimo. Jedan dio u jesen, jedan dio u proljeće. U nasadima lješnjaka obitelji Sedlaček 75% je rimska sorta lješnjaka, a 25% je istarskog lješnjaka. Što nasadima znači grena i koju je točno ove jeseni koristio Sedlaček na svojim nasadima, objasnio nam je Bioinputov tehnolog Krunoslav Jakupin. Gospodin Sedlaček je ove godine na ovom nasadu gnojio sa našim gnojivom, grenom BioBase, znači formulacija 388, znači NPK, znači ima 3% dušika, 8% fosfora i 8% kalija. Za razliku od ostalih gnojiva na našem tržištu, pričamo o ekološkim, biološkim gnojivima, naša gnojiva se rade do 90 stupnjeva kuhanjem. Posebnost naših gnojiva je u tome da na 90 stupnjeva svi korisni mikroorganizmi proživljavaju. Za razliku od ostalih konkurentskih gnojiva koja se prže na 900 stupnjeva, znači to su spaljena gnojiva. Posebnost naših gnojiva je da imaju puno aminokiselina u sebi, fulvokiselina koja biljka može i mora koristiti tokom vegetacije kako bi imala porast i imala što veću urodnost. Jesenska gnojidba ključna je za rast korijena, a pravilan odabir gnojiva važan je i za sve proljetne procese. Gospodin Sedlaček cijelo vrijeme od početka sadnje do, znači, cijeli vijek ovoga nasada koristi naša gnojiva i naše preparate za suzbijanje štetnika i u ovom trenutku je razbacano to jesensko gnojivo. Zašto? Sa smanjenom količinom dušika, da biljka u proljeće ne bi pre rano krenula, potjerala i da ne bi došlo do izmrzavanja. Certificirana organska gnojiva Grena imaju 4 formulacije za jesensku gnojidbu. Grena BioBase 388, Grena Life 460, Grena Biotech 3.10.5 i Grena Gran Semina 4.10.0. Te se formulacije mogu pronaći i u makro, ali i u mikrogranulama kako bi ih kupci lakše rasipali rasipačem. Jakupin je objasnio i kako se grena najbolje primjenjuje kako bi biljke dobile što više hranjiva. Svako gnojivo, pa tako i organsko i naše gnojivo, bilo bi puno bolja iskoristivost tog gnojiva je ako ga unesemo u tlo. Kod ljeske je to jako veliki problem zato što i u ovom nasadu korijen je već spojen. Znači, i ako bi zašli sad sa deponatorima ulaziti unutra, mi bi potrgali to korijenje. Gospodin Sedlaček, koliko vidim ovdje, razbaca gnojivo i onda koristi unutar rednu frezu. Da bi iole malo unesao to gnojivo u tlo, da bi bilo bolje. Kod starih nasada koji su 10. 11. 12. godina u lješnjaku, to radimo rasipačima i ostavimo da gnojivo prirodno se raspadne. Za razliku od konvencionalnih gnojiva, aplikacija ovog gnojiva mora biti jedno 2-3 tjedna prije. Zato što se sporije granule razgrađuju i u periodu od mjesec do 2 mjeseca čak imamo iskoristivo, znači hrani biljku kroz period od 2 mjeseca. U proljeće je Sedlaček koristio grenino gnojivo za proljetnu prihranu, što je omogućilo lješnjacima da budu dovoljno nahranjeni i daju svoj puni, bogati urod. U proljeće na ovom nasadu je korišteno naše gnojivo, formulacije 911, to su dušična gnojiva koju voćari koriste u proljeće. Znači, oko 4. mjeseca, 4. do 5. mjesec je bila aplikacija toga gnojiva kako bi izbjegli kasni proljetne mrazove. I možete vidjeti i snimiti na ovom nasadu da ove godine gospodin Sedlaček ima jako lijepi porist jednogodišnjih grana, tako da je to jedna dobra naznaka za nagodinu da bi gospodin Sedlaček mogao imati istu kilažu, ako ne i višu. Samo biljka mora biti u kondiciji i dobro ishranjena. To naše gnojivo zove se Grena Biosprint Calcio. U Hrvatskoj i na području Slavonije dosta su teška i kisela tla. Znači, i da bi biljci bili prihvatljivi, znači da bi ih biljka mogla iskoristiti
našem gnojivu je dodano i kalci, kako bi stvorili pogodne uvjete za iskorištavanje tog našeg gnojiva. Za kraj, Josip Sedlaček objasnio nam je i što je tajna njihovog uspjeha. Uspjeh pripisujemo prije svega struci, jer koristimo u zaštiti, u gnojidbi, konzultiramo se sa strukom, sa ljudima koji u Hrvatskoj koji nešto znače u toj branši, u proizvodnji lješnjaka, slušamo njihove savjete. Drugo, koristimo uvijek najkvalitetnija gnojiva ekološka i najkvalitetnija sredstva. Ne gledamo na cijenu, nego gledamo šta je kvalitetno. I naravno, vodimo računa da pravovremeno sve radnje koje trebamo u lješnjaku koje treba odraditi, da ih napravimo.